Dragi Banja Lučani, iza nas se nalazi 2017. godina. U našem gradu ove godine riješili smo nekoliko krupnih problema kao što je centralno grijanje i radovali se novim dječjim igralištima kojih je napravljeno ukupno 12. Započeli smo mnoge druge aktivnosti koje se nadam da će doživjeti svoju realizaciju u 2018. godini. Živimo u lijepom gradu, gradu koji može pružiti optimalne uslove za život. Od rođenja, omogućenja upisa u obdanište, dobrog školovanja, pa naravno i do mogućnosti da se zasnuje radno mjesto, porodica i dalje živi u optimalnim okolnostima. Gradska uprava će sa svoje strane u narednoj godini učiniti sve da riješimo još niz problema na koje ukazuju građani. Da dobijemo novih mjesta u vrtićima, otvorimo nove sportske dvorane, omogućimo još dodatnog prostora u školama tamo gdje bude potrebno i riješimo niz komunalnih pitanja u saobraćaju, vodosnabdijevanju i drugim problemima. Radujem se onome što nam 2018. godina može donijeti u našem gradu, da ga napravimo lijepim i ugodnim mjestom za život. Svima vam želim srećnu i uspješnu 2018. godinu na ličnom, porodičnom i poslovnom planu.